Predstavljamo vam Super Brands Shopping Club, jedinstvenu kombinaciju pogodnosti i privilegija. Svakog, baš svakog člana vodimo na jednu od četiri atraktivne destinacije. Doživite Barcelonu, doživite Siciliju, doživite Pariz, doživite London. A u naredne tri godine uživajte u tisućama posebnih ponuda probranih brendova i VIP tretmanima u najboljim restoranima i hotelima. Posjetite superkartica.com i postanite član Super Brands Shopping Kluba. Super Brands Shopping Club. Sve na jednom mjestu. Poštovani gledatelji, dobrodošli u Glas Bego. Večeras u emisiji, prema riječima Matije Dedića, predstavit ćemo vam pravo osvježenje na hrvatskoj glazbenoj sceni. Mladu kantautoricu Elmu Burnić te grupu Muzika. Uživajte!
vama, dobrodošla u emisiju Glas Bego. Hvala što ste me pozvali. Reci mi, što je za tebe glazba? Glazba je za mene put srca. To je nešto što najviše volim u svom životu i evo odlučila sam slijediti. Koji je bio tvoj prvi doticaj sa glazbom? Pa od malena sam zapravo u doticaju s glazbom jer su moji roditelji došli iz jednog bosanskog gradića, a naš mentalitet je poznat po tome da je sklon glazbi i odrastala sam uz mamine sevdalinke, kao mala sam učila svirati violinu, poslije sam se upisala na zbor pa na solo pjevanje i tako, evo, to je pruga kojom idem paralelno uz klasično školovanje cijeli život. Kako si došla na violinu? Pa ja sam u stvari htjela svirati klavir, ali nije bilo mjesta u muzičkoj školi. Onda sam htjela svirati gitaru, pa opet nije bilo mjesta. I onda su rekli pa možemo na violinu i meni se to baš nije svidjelo. Ali su me mama i tata odveli na sladoled pa sam rekla ajde može. Nakon violine kako je izgledalo to? Uvijek sam pjevala na priredbama u školi i onda kad sam završila osnovnu školu, onda sam se upisala i na zbor. E, onda je to trajalo jedno 10 godina i sa zborom sam putovala po svijetu, imala sam solo uloge u kompozicijama koje smo izvodili i to mi je bilo divno iskustvo jer cijeli taj zbor je bila kao jedna proširena obitelj. I dan danas kad nekog sretnem sa zbora, to je kao da sam srela brata ili sestru. A koji je to bio zbor i kako si se odlučila gdje ćeš ići pjevati? To je Inin zbor, mješoviti. Sasvim slučajno mama je, mislim, vidjela negdje oglas i rekla mi je, obzirom da zna da volim pjevati, zašto se ne bi javila na audiciju. Ja sam tada imala 15 godina. I ostala sam u zboru. Bila sam najmlađa u tom trenutku. Kako je izgledala audicija za zbor, da objasnimo našim gledateljima, možda se netko zainteresira za pjevanje? Pa te audicije izgledaju obično ili nekakve vježbice upjevavanja, tako nešto, ili nekakvu pjesmu koju inače znate, onda otpjevate pred dirigentom. Dakle, nije ništa strašno? Nije. Nije ništa strašno, pogotovo ako kažem neko voli glazbu i voli pjevanje, mislim da je to odlično mjesto i za druženje i za putovanja i za glazbu. I kad si se našla u tom zboru, prvi puta kad si došla na probu zbora, kako je to izgledalo? Pa uvijek sam imala dosta veliku tremu, tako da sjećam se kad mi je dirigent dao prvu solo ulogu, solo dionicu, svi su slušali pokraj mene, ja sam otvorila usta, ali glasa nije bilo. To je bilo prvo iskustvo sa solo pjevanjem. Onda kasnije sam se oslobodila, mada moram priznati da i dan danas imam dosta veliku tremu. Razlika je jedino u tome što sam se sprijateljila s njom i prihvatila je kao nešto normalno što putuje sa mnom. Zapravo, što je ta trema? Kako se čovjek osjeća? Dakle, znači sve utihne, pa sad ti si zvijezda večeri, svi te gledaju. Koji osjećaj se budi? Pa to je malo drukčija situacija kad stanete pred puno ljudi i svjesni se da vas svi gledaju i nekako i možda neka greška koja bi se u normalnom svakodnevnom životu dogodila ovdje je pod povećalom. Prema tome, sasvim je normalno da je nekako drukčije stanje i svijesti i u tijelu neko uzbuđenje. Međutim, baš je ova učiteljica glume Simona lijepo rekla da ljudi naprave grešku jer zamijene tremu sa strahom. Ona ima slične simptome u tijelu, međutim ona je sasvim nešto drugo. Trema je zapravo pozitivno uzbuđenje pred nastup. Koje emocije želiš dati svojoj publici? Pa svaki put drukčije. Odnosno, ono što mi je najbitnije je biti iskrena. Točno što osjećam u tom trenutku autentično prenijeti. Mislim da to onda najviše znači za mene, ali i za publiku. Publika prepozna to. Koje je tvoj osjećaj 5 minuta prije nastupa?
prije izlaska na pozornicu? Veliko uzbuđenje, duboko disanje. Tu sam dobila dobre savjete od svojih učitelja i profesora, pa onda znam već neke trikove kako se uprisutniti u sadašnji trenutak. I onda kad uđem u taj osjećaj, taj flow, onda sve ide kako treba. Kad si krenula sa svojim satovima pjevanja? Pa čak tad, sa 15 godina kad sam se upisala u zbor, moj dirigent Bojan Pogrmilović je i profesor pjevanja. Pa sam već i tada krenula s njim raditi na tehnici pjevanja. Poslije sam se upisala u muzičku školu kod njega i nakon toga sam odlučila ići u privatni studio Kubus kod profesorice Brnetić. Kod nje sam jedno 6-7 godina išla redovito na pjevanje, 2 puta tjedno i baš predano radila na tome. Ona je izvrstan pedagog, jako dobro prenosi svoje znanje i mislim da je to zaista vrijedno za osobu koja se bavi ovim poslom. Kako si došla do te profesorice? Moja draga prijateljica Rija je kod nje išla na pjevanje prije mene i rekla mi jedan dan, joj, upoznala sam divnu profesoricu pjevanja, moraš ju poznat. I tako, jednostavno nas je povezala i kad sam došla kod nje na prvi sat, skužila sam to je to. I onda, kažem, nakon tog sata je trajalo 7 godina. I dan danas isto odem kod nje i mislim, s vremena na vrijeme je dobro pročekirati što se događa sa instrumentom. A osim toga, čovjek radi na sebi cijeli život. Pa, eto. Kako prepoznati dobrog profesora pjevanja? Pa mislim da je najbitnije vlastito iskustvo. Znači, ukoliko to što radimo sa profesorom ima smisla, ukoliko primjećujemo napredak kod sebe, kod svog instrumenta, znači da se radi o dobrom profesoru. Međutim, bitno je, ja vjerujem da je jako bitno imati dobrog pedagoga u sebe, ali da je najvažnije sam vježbati, sam istraživati svoj instrument, posebno kod pjevanja. Čini mi se da ti nitko ne može reći točno to se tako radi i ti po receptu možeš to ponoviti, nego jednostavno dobivaš nekakve putokaze, ali put pronalaziš sam. Ti se također usavršavala i kod stranih profesora. Jedan izvrstan pjevač i glazbenik i profesor Gižerma često dolazi u Hrvatsku i u Sloveniju. Prvi put sam ga u Ljubljani upoznala. Pa sa svojim kolegama odlazim na te seminare kod njega gdje radimo i na jazz improvizaciji, ali i dodatno upoznajemo vokalni aparat, istražujemo mogućnosti i kod njega mi se jako dopada što dosta inzistira na povezivanju glasa i tijela kompletnog, tako da taj glas zaista dolazi iz dubine, da pjevate cijelim tijelom. Koja ti razlika između klasičnog pjevanja, kako pristupaš ono kad klasično nešto pjevaš, a kako pristupaš kad pjevaš jazz? Pa, zapravo sam većinu vremena vjerovala da je bitno znati dobru tehniku pjevanja. I kažem, evo, ja na tome i dalje radim. A onda sad, koji žanr, to je manje bitno. Mislim, naravno da kad se izvodi klasika, da to drukčiji ton, koncentriraniji, mora više nositi, tu nema mikrofona na koji se možete osloniti. Tako da to definitivno je zahtjevnije i u tom smislu ja osobno mislim da imam još puno za učiti. Ali evo, jazz i ovi drugi neki glazbeni žanrovi, tu se već dosta osjećam kao kod kuće.
Tako da, eto, sa svojim kvartetom, kvartet Mystik koji sam osnovala prije nekoliko godina, izvodimo baš klasiku i filmsku i duhovnu glazbu i to mi je odličan trening kad s njima nastupam, kad zajedno radimo, baš u tom smjeru da se još usavršavam. Ti si zapravo jedna vrlo osebujna glazbenica, zaista i dosta žanrova, odnosno glazbenih stilova izvodiš. Ko su tvoji idoli kao pjevači? Kao pjevači? Zapravo mi je odmah palo na pamet ko su mi idoli kao glazbenici. Jako cijenim rad Antonija Carlosa Jobima, brazilskog skladatelja, pa i dosta, evo i večeras ćemo izvoditi njegove glazbe. Zašto? Pa, kao prvo, dopada mi se što je povezao glazbeno nasljeđe svog naroda sa utjecajima džeza. I stvorio je jedan novi smjer, bossa novu. Ono što mi isto radimo ovdje, povezujemo etno ovih naših podneblja isto sa džezom i općenito glazbenom teorijom, gdje pokušavamo stvoriti nešto novo što će odraziti baš ovo vrijeme u kojem mi živimo, a opet prenositi baštinu nekakvu iz prošlosti. Evo, iz tog razloga njega jako cijenim i izuzetno mi se sviđa kod njegove glazbe što zvuči tako jednostavno i pitko. A kad krenete analizirati to i učiti, onda shvatite koliko je zapravo kompleksna glazba i koliko nije jednostavno savladati. Majko, ko
Prvo sam razmišljala kako sad to ide, jel prvo pišem tekst pa glazbu ili obrnuto. Uzela sam gitaru i nekako sam pokušavala stvoriti nešto što meni zvuči skladno kroz akorde i zapravo prenijeti neki osjećaj, nešto vezano za neki doživljaj moj i da bude iskreno i stvarno. I tako je nastala prva, naravno, ljubavna pjesma. Skoro sve moje pjesme su ljubavne. Naravno, tu je bila i jedna nesretna ljubav koju sam jako zahvalna sad, jer da nije postojala ne bi napisala sve te pjesme. I tako, zapravo nema pravila, ponekad, to sam već spominjala u nekim intervjuima, ponekad prvo napišem tekst, ponekad glazbu. Međutim, sa pjesmom Magleni dan, single koji smo izdali prije nekoliko mjeseci, se desilo baš zanimljivo da je istovremeno i glazba i tekst izašla iz mene i vrlo brzo. Baš sam imala osjećaj, ok, ova pjesma želi živjeti, ona baš želi izaći na svijet, zato sam se odlučila da to bude prvi single baš sa kompletnom i orkestracijom. Napravili smo aranžman koji zvuči zapravo bogato i filmski. Kako izgleda tvoj dan kad skladaš, kad radiš pjesmu? Nema pravila, stvarno. Ja uopće ne mogu predvidjeti kad će mi se dogoditi da baš nastane neka pjesma. Možda kad sam pod dojmom nečeg što mi je vrlo emotivno, pa onda doživim kao da mi je jedini način da napišem tu glazbu, tu pjesmu, da preživim taj trenutak. Znači, jednostavno moram se izraziti kroz to da bi mogla sljedeći dan ići lakše kroz život. Tako da imam osjećaj ponekad da pjesme pišu mene, a ne ja njih. I kako si se osjećala kad si svoju prvu pjesmu izvala pred prijateljima? Pa, bilo je to kombinacija straha i treme i strah od nepoznatog. Mislim, napisala sam pjesmu, kako će sad oni reagirati. Onda kad su rekli, baš su bili pozitivno reagirali na tu pjesmu, onda sam se pitala, jesu oni iskreni sad ili me vole? To su moji prijatelji koji me vole pa me tetoše. Međutim, zaista je sve više i više ljudi reagiralo pozitivno na te stvari koje pišem i pjevam. Tako da, evo sad sam uglavnom imam osjećaj da sam na dobrom putu. Kada dolaze ljudi na tvoje koncerte, odnosno kada kupe tvoj CD, što želiš da dožive? Pa, voljela bi da ljudi dožive nešto iskreno što sam ja dala, poklonila. Uvijek se trudim biti stvarna u tome što radim, jer mi se čini da smo, baš sam jednom spomenula kako je glazba jezik srca, da čak nisu ni bitne toliko ni riječi, ni što sadržaj, nego taj istinski moment koji se desi u glazbeniku i koji onda slušatelj, odnosno publika, prepozna. I to je na neki način prijateljstvo. Vidiš u budućnosti? Pa u budućnosti vidim barem tri albuma u sljedećih godinu dana sa tim različitim žanrovima glazbenim, jer radim nekoliko projekata glazbenih
Voljela bih, razmišljam malo i izvan okvira ove naše regije i voljela bih sve više pisati i na engleskom jeziku, tako da to bude dostupno i slušateljima iz cijelog svijeta. Elma, za kraj, koja bi bila tvoja poruka našim mladim glazbenicima? Budite to što jeste, iskreni i uživajte u glazbi. Elma, želim ti još puno albuma, puno divnih nastupa i puno, puno sreće u karijeri. Hvala od srca, hvala što ste me pozvali. Marko, dobrodošao u emisiju Glazbego. Hvala vam lijepo. Što je za tebe glazba? Joj, odmah teško pitanje. Pa, glazba je prva ljubav, zadnja ljubav, a i ujedno je postala i profesija kroz sve ove godine. Nekako, nisam to planirao, ali eto, bavim se njome profesionalno već određeni broj godina, iako sam završio nešto drugo, diplomirani sam profesor filozofije i sociologije, ali sam van glazbe da sad uspio zaraditi 200 kuna, a živim od glazbe, ali teško bi mogao reći da mi je to isključivo profesija. To mi je, osjećam se i dalje kao amater, ajmo tako reći, i dalje uživam u njoj kao da sam amater. Koji je bio tvoj prvi doticaj s glazbom? Pa prvi doticaj s glazbom bio je preko mog oca. Moj otac je isto violinista, on je klasični muzičar i slušao sam ga kako vježba u njegovoj radnoj sobi i onda sam kao klinac, sam prvi put dok sam još u vrtić išao, onda sam počeo kao, ja sad ću njemu napisati nekakvu skladbu, onda sam naškrabao nekakve note, valjda, mislim da je Crcelj imala 17 crta, valjda. Onda sam nešto naškrabao i i onda mi je rekao, sam pokazal, evo sad sam ti ja nešto napisao, sinek, ne ide si to tako, hoćeš u muzičku rađe pa buš naučil pisat note i tako sam sa 6 godina krenuo u muzičku. Ne. A dobro, daj, molim te, reci nam, što si ti njemu napisao, kakva je to bila skladba? Pojma, nemam. Mislim da je bilo ovako više free jazz, jedan sam muziku komponirao. I dobro, otac, dakle, violinista, klasičan, gdje si išao u školu muzičku, kako je to izgledalo? Pa, i pohađao sam glazbenu školu Blagoja Berse u Zagrebu. I... A ko ti je izabrao profesora? Otac, naravno. Nisi mogao slobodno izabrati, onako. Imao sam 6 godina, 7 godina. Nisam znao uopće kako držati violinu, kamo li išta u profesorima. I tako je sve krenulo. Naravno, tate pomagao koliko god je mogao i koliko god sam ja imao volje, ne? Kakav ti je bio prvi profesor violine? Profesorica Helena Žubrinić bila je odlična, sjajna pedagoginja, tako da postavila mi je tehniku i eto, hvala je ovom prilikom. Ne? A kako danas tvoj solfeđo? Koliko crta ima tvoje crtovlje danas? Pa ima 5, uglavnom ima 5. A eto, cijeli život se uči i svaki dan pokušavam nešto novo naučiti vezano za glazbu, za razne stilove. Ne? I naravno drugih muzičara, od svakog se može nešto naučiti. Što danas sviraš? Od instrumenta ili od glazbenih stilova? Od glazbenih stilova. Od glazbenih stilova, pa manje više sve. Manje više sve, naravno, neke stvari idu bolje, neke lošije, ali trudim se biti što više eklektičan, da zanima me razne stilovi, ne mogu biti ono na miru i samo jednom stilu se posvetiti, trudim se poloviti koliko mogu, naravno, što više stilova, tako da krenuo sam s klasikom u muzičkoj, pa je krenulo preko folklora, pa bluza, džeza, roka, svašta tu ima, ne? Kako je svirati bluz na violini? Zanimljivo. Pa violina je dosta izražajan instrument, ne? Violina je instrument sličan ljudskom glasu, kažu, ne? Tako da nije teško biti izražajan na violini, lakše nego na, recimo, klaviru. Gdje udarite tipku, imate ton kakav imate. Te ljudi moraju više odsvirat nego što ja moram odsvirat, ne? I oni imaju više posla. Jel skladaš nešto? Pa povremeno.
Kakav si skladatelj? Kakve su te tvoje skladbe? Pa skladbe, pa recimo da me zanima me kako sam u folkloru dugi niz godina, pa ono nešto malo što piskaram, pokušavam povezati nekakvu našu ono folklorni izričaj sa nekakvim drugim stilovima, ne. A uživam u glazbi ono nekakvih naših etno sastava i sviram recimo sa Cinkušima, koji su mi od najdržih bendova recimo na ovim prostorima, oni su fenomenalni i tako dalje. Što si otkrio o tom folkloru? Kako ti je to na violini? Koliko se možeš izraziti? Pa folklor, folklor je u svakom slučaju dio nas, dio ljudi koji žive na određenom prostoru, određenom podneblju, odrastaju u obitelji koji govori određenim jezikom i tako dalje. To je definitivno dio nas. I moje iskustvo je da sam prodisao kao muzičar kad sam se počeo baviti folklorom. Ne? Što si otkrio? Što ti je dalo to? Pa dalo mi je slobodu, dalo mi je da se ne bojim uzeti instrument i početi svirati, jer muzička škola kako god bila zapravo odlična priprema za sve dalje i nauči vas mnoge stvari, ali isto tako takav pristup često zakoči ljude. I kad sam skužio, došao sam na prvu probu i kad sam skužio da se ljudi vesele i uživaju svirati, jedva čekaju da je strče na binu, to mi je bilo za početak ono iznenađujuće. Ne? Što otac kaže danas na svirku? Pa šta znam, treba njega pitati. pa eto, pričamo o glazbi, ono, koliko god stignemo i tako dalje i neka mišljenja dijelimo, neka ne dijelimo i tako dalje, uvijek je interesantno. Ne? Što ljudi mogu očekivati od koncerta? Pa od koncerta mogu ljudi očekivati dobru glazbu za početak, nekakav interesantan pristup etno glazbi. Dakle, Sevdahu, koja ona definitivno nosi u sebi, a mi se trudimo pratiti. U svakom slučaju, puno dobre glazbe i lijepi ugođaj. I za kraj, koja bi bila tvoja poruka našim mladim glazbenicima? Poruka našim mladim glazbenicima? Pa, ako uživate u tom instrumentu, ako uživate u toj glazbi, treba puno toga samljeti i proći da bi se došlo do toga da nesvjesno uživate glazbi. To je nekakav konačni cilj, da imate svoj instrument ili vokal ili šta više, ili šta već i da nesvjesno uživate u tome šta radite. To je nekako najveće blagostanje. Marko, hvala ti najljepše što ste bio naš gost u emisiji Glas Bego i veselimo se koncertu. Hvala vam najljepše.
čujem. Dobro. Mario, dobrodošao u emisiju Glas Bego. Hvala lijepo. Reci mi, što je za tebe glazba? Pa glazba je zapravo jedan jezik kojeg ili znamo pričati ili ne znamo pričati, ali definitivno možemo reći da se radi o univerzalnom jeziku kojeg razumiju svi bez obzira na edukaciju, vrstu zanimanja itd. itd. Koji je bio tvoj prvi doticaj s glazbom? Joj, mali sam bio, počeo sam svirati s 3 godine. I mislim da je zapravo prva stvar koju sam naučio svirati bio kondrovlet. Tako da to je recimo bila nekakva prva stvarčica, a onda je samo to krenulo. Krenuo sam kao klavirist zapravo, znači išao sam u osnovnu i srednju glazbenu. Zašto klavir? Zašto klavir? Pa zato što je tada prije nekih 30-ak godina, obzirom na činjenicu da sam ja slijep, u Hrvatskoj jedina edukacija što se tiče glazbene škole postojala za slijepe ljude koji su htjeli svirati klavir. Svi ostali ljudi koji su htjeli svirati nekakve druge instrumente su se na neki način morali učiti sami ili tako dalje. Sad, ja sam onda kao klasičar skužio u jednom trenutku da je dosta i da postoji rock and roll i ne znam, punk rock i jazz i svašta ostalo što je došlo zapravo kasnije s vremenom. Tako da sam rekao ok, sad ćemo prestati sa muzičkom školom i jednim uobičajenim konceptom rada. I onda sam zapravo počeo, tad je zapravo počela moja multi-instrumentalna faza, do tad sam bio manje više klavirist, odnosno klavijaturist, ali onda sam igrom slučaja zapravo, zato jer su frendovi iz škole trebali basistu, ja sam onak prek noći zapravo prosvirao. I tak je to krenulo, ne? Uh-huh. Ali ja bih se vratila sad na tvoje djetinjstvo, dakle na muzičku školu. Kako je to, dakle, slijep si, kako je to izgledat sad tvoje note? Uh-huh. Note koje slijepi ljudi koriste su po samom sustavu, dakle, znakova, dakle, prstometa i oktava i svega ostalog, mjera, dakle, sve to postoji zapisano u formi Brajevog pisma, koje je pismo standardno za slijepe. Međutim, ono što je, u čemu je najveća razlika je u tome što za slijepe ljude ne postoji crtovlje, kao kod videćih ljudi, videćih glazbenika, a u praktičnom smislu to znači da ako netko radi sadržaj po notama, da zapravo mora naučiti par taktova, recimo ako je klavirist, onda mora naučiti prvo za desnu ruku, par taktova pa za lijevu ruku, pa onda to sve skupa spojiti. I ono što dobijemo zapravo na kraju je nešto što funkcionira, ali u realnom vremenu jako sporo. Čini mi se dosta komplicirano. Da, dosta komplicirano i dosta kompleksno. E sad, ja definitivno smatram da u jednom trenu, ako se neko zaista želi ozbiljno baviti glazbom, da je nužno poznavanje nota. Apsolutno, s druge strane, postoje ljudi koji su takvi sluhisti, pogotovo apsolutni sluhisti. Ja jesam apsolutni sluhist, pa mi to recimo danas jako puno pomaže u sviranju drugih instrumenata, ali mislim da definitivno je nužno poznavanje nota, jer u jednom trenu ćemo doći u situaciju da imamo nekakvu interakciju s glazbenicima koji imaju ili akademiju ili nekakav oblik glazbene naobrazbene, i onda mislim da nije u redu da si dozvolimo situaciju da ne znamo o čemu neko nešto priča. Ne? Da. Čini mi se dosta komplicirano, ti si morao sve zapravo svoje skladbe znati na pamet svirati. Tako je. Svaki komad se morao naučiti na pamet. Nisi se mogao ono provlačiti, ne, kako neka djeca ne znaju. Ne, jednostavno nema tu provlačenja. Dakle, prima vista sviranje za slijepog glazbenika jednostavno kao takvo nije moguće. Što ono ništa ne znači da takvi ljudi nisu perfektni glazbenici, naravno. Ne? I kako su izgledali tvoji satovi klavira? Moji satovi su izgledali tako da bih ja unaprijed dobio određeni dio nekog komada koji se trebao spremiti. Onda bi ja spremio ili spremio, ovisno o tome koliko bi bio raspoložen tih dana, taj komad, i onda bi došao kod profesorice, ona se zove Ana Nađ Boltižar, trenutno je u mirovini. I ona bi zapravo
slušala što radim i istovremeno bi, pošto ona isto zapravo slijepa, dakle, sa svojom rukom pratila vrlo zapravo nježno što ja radim po klaviru. Dakle, pratila moje prstomete i tak dalje, da li to štima ili ne štima. Jesi nekad do ovoga. Naravno, naravno. I onda bi na kraju zapravo, nakon nekog vremena, ovisno o tome koliko je težak komad, došli do cjeline koji bi se onda prosviravao. Ajmo reći, tako su stvari ovoga funkcionirale u glazbenoj. To je prvi doticaj s kontrabasom. Kontrabas je došao prije 4 godine. Kao logičan slijed zapravo sviranja basa, odnosno fretless basova, koje inače jako često znam svirat. Za ljude koji možda nisu toliko u glazbenim vodama, radi se dakle o instrumentu koji je izgleda kao standardna bas gitara koja zapravo nema pragove. I de facto glazbenik sa lijevom rukom mora raditi isto ono što rade gudači. Tako da, nakon nekakvih 10 godina isključivog sviranja fretlessa u razno raznim zapravo stilovima, sam jednostavno, kad sam jako zagrizao u jazz, je došla priča, ok, ajmo sad na kontrabas. I tu sam zapravo manje više samouk u tom aspektu. Par frendova kontrabasista mi je pokazalo samo nekakve osnovice, da znam kaj treba raditi. I ono što sam zapravo ja skužio kad sam počeo svirati kontrabas, ja sam u jednom trenu imao pravi kontrabas koji je super instrument, ali je komad ormara. I meni kao čovjeku koji je slijep je jednostavno taj instrument super, ali apsolutno nepraktičan za samostalni transport. I u jednom trenu sam, ajmo reći, napravio online research i gledao kakva alternativa zapravo postoji. Alternativa se zove električni kontrabas. Tako da sam 2010. onda nabavio električni kontrabas i još napravio na njemu nekakve preinake, tako da mogu dobiti različite spektre zvuka jer sviram različite stilove. I to je to. Danas jednostavno s njim dođem u bilo koji tramvaj, bus, auto itd. Tako da nemam nikakvih problema s tim i stvar u praksi funkcionira jako dobro. Koja ti je razlika onako najveća između klavira i kontrabasa? Sjećam se da jedno vrijeme kad sam zapravo počeo, trebao sam se zapravo, naime o čem se radi? Kao što zapravo postoji situacija sa klavirom da se u jednom trenu naučimo di nam zapravo stoji koja tipka, da de facto uopće ne moramo gledati, tako zapravo i za kontrabasom ista stvar. Jednostavno možemo naučiti skalu na pamet, odnosno i skalu i strukturu vrata na pamet, tako da automatski znamo koliko moramo skakati sa rukom od jedne pozicije na drugu, na koji način trebamo postaviti prste da dobijemo određene tonove, jer ako tipa fulamo pol milimetra, jako ćemo zeznuti intonaciju, tako da je to jako, jako bitno zapravo biti točan. I to ono što sam rekao kad sam pričao o apsolutnom sluhu, da je meni to zapravo krucijalno bitno u toj cijeloj priči, da znam točno di sam i kaj sam, jer inače da ga nemam, mislim da bi zapravo bilo puno, puno teže taj cijeli koncept isfurat. I za kraj, koja bi bila tvoja poruka našim mladim glazbenicima? A poruka za mlade glazbenike je da se usude raditi ono što žele i da budu najbolji u tome. Hvala ti najljepše što si bio naš gost u emisiji Glas Bego i veselimo se tvojim nastupima. Je, super, hvala lijepo kad ste nas pozvali.
došao u emisiju Glas Bego. Hvala. Za početak voljela bih te upitati jedno posebno pitanje, a to je što je za tebe glazba? Pa glazba konkretno za mene je moj život, jer sam kompletan život podredio glazbi. Neko dublje značenje, to je drugo značenje, ne znam što da ti kažem. Ali mislim da je dovoljno što ti kažem da mi je to život kompletan. Kada si prvi puta došao u doticaj sa glazbom? Pa ja sam iz glazbene obitelji, tako da je kod mene uvijek bilo klavira kod kuće, uvijek se sviralo, uvijek se pjevalo, tako da praktički od rođenja. Malo sam nabadao na klaviru dok nisam krenuo u osnovnu glazbenu sa koliko 9 godina. Što te onako privuklo klaviru da kao dijete kreneš po tome? Pa ja ti to ne mogu odgovoriti, jer se tog ne sjećam, jer sam ja vrijeme prije nego što se mogu sjetiti, ja sam već bio u kontaktu s tim, tako da mi je to otkad znam za sebe, baš doslovno. Je li to bila igra onako, što se nalazi u tome? Pa bila mi je, da, bila mi je igra na neki način. Moja sestra starija je svirala klavir u glazbenoj školi, tako da mi je bilo zanimljivo. Na neki način je ona bila uzor, jel? Starija sestra 9 godina, tako da sam pokušavao nju imitirati. Jel? Koliko su bitni ti uzori, odnosno okolina na malu djecu? Koliko utječe, da li ona dodatno motivira djecu za ljubav prema glazbi? Okolina je, ja mislim, najbitnija tu. Uzori čak i manje, ja mislim, ali okolina je jako. Ako je okolina ti daje razlog da se baviš time, onda ćeš na neki način uspjeti uvijek. Kad si krenuo u glazbenu školu? Glazbenu sam krenuo, znači, sa 9 godina. Završio sam nižu glazbenu. Stari me tjerao da idem dalje. Ja nisam htio. Tako da sam tu prestao sa klasičnim obrazovanjem i onda sam se krenuo zapravo sam podučavati, tako da volim reći da sam samouk u principu, iako imam osnovnu glazbenu, ali sveš način sviranja klavira u biti sam sam se nekako oblikovao. Kako si proučavao klavir? Kako si učio, jel? Pa počeo sam svirati sa bendovima, pa je onda trebalo skinuti pjesme nekakve, pa je onda trebalo naći način kako da se skinu pjesme. I tako malo pomalo sam se nadograđivao, jel? Otprilike. Možeš li nam objasniti, možda postoje možda mladi ili gledatelji, jel, koji gledaju ovu emisiju, pa da im otkriješ neki moment kako si ti to sam uspio, jer divno sviraš. Hvala. Pa početci su bili uz Beatlese, onda me impresionirao Hammond orgulje od John Lorda, recimo, iz Deep Purple-a, pa Zeppelini, pa malo poslije Dorsi su došli na red. Učiš pjesme, pokušavaš vidjeti šta su te pjesme htjela reći, svoju dionicu pokušavaš što bolje, što vjernije iskopirati. Prvo, naravno, se radi kopiranje, a poslije pokušavaš primijeniti to što si naučio na neki drugi način. Divno sviraš, dosta opušteno. Kako si razvio tu tehniku? Hvala na komplimentu, ne vidim se, pa ne znam. Bio sam dosta dugo repetitor u studiju, vokalnom studiju. Tada se zvao Kubus. Prije nekih 8 godina sam ja tamo počeo. Znači, jako puno pjesama sam morao skidati. Pratio sam jako puno pjevačica. 500, 600, 700 pjesama sam skinio tih par godina, tako da me to jako puno natjeralo da vježbam i da učim dalje. Jel? Tamo sam i Elmu sreo, upoznao i tamo je krenula suradnja, da ću nas zove. Kada si došao do doticaja sa jazz glazbom? Pa jazz glazba je meni bila dosta dosadna, naravno, tamo negdje sa 15, 16, 17. Sad se pokušavam sjetiti kad sam prvi put. Prvu pjesmu koju, recimo, bi se mogla reći da je jazz, Nina Simone, My Baby Just Cares For Me, tu sam sa nekih, koliko, 17 godina sam počeo skidati taj solo. Taj
taj trenutak mislim da bi da me počeo odvlačiti malo u drugu stranu. Na koji način? Pa svidjelo mi se taj način izvođenja Nine Simone, tako da mi je ona dosta isto na neki način ostavila utjecaja. Zanima me vrijeme kada si učio svirati klavir, mm-hmm, i kad si krenuo, dakle, dalje sam. Dobro. Da li si našao da si opušteniji? Pa da, poslije, znači, klavir kreneš svirati više instinktivno, znači hvataš note u eteru što stoje, za razliku od toga kad ideš u školu pa onda dobiješ note nekakve pa ih moraš savladati pa ih moraš navježbati, naštrebati, to je sasvim drugi način filozofije, drugi način razmišljanja, pristupa instrumentu, potpuno. Divno. Tvoja suradnja s Elmom? Već sam spomenuo, znači u studiju, vokalnom studiju Kubus, pre nekih 8 godina smo se upoznali, ja sam bio kao repetitor neko vrijeme, nekih godinu dana, i tu smo već stvorili nekakav manji repertoar i odlučili smo pokušati se prezentirati ljudima. Ne osobito ozbiljno, nego onako dosta spontano to sve bilo, da vidimo šta će biti tako. I onda se to nekako, eto, dosta dugo je potrebalo. Evo, drago mi je što večeras Glas Bego može popratiti vaš koncert ovdje u klubu Soba. Prostor je fantastičan, kako se osjećaš uoči koncerta? Hvala vam što ste došli. Osjećam se pozitivno uzbuđen kao i svaki puta. Nisam svirao još u ovom prostoru, ali sviđa mi se jako. Vidi se da je prostor pravljen za žive svirke i to jako poštujem. I za kraj, Paule, koja bi bila tvoja poruka našim mladim glazbenicima? Ako imate nekakav san, slijedite ga i bit će puno prepreka, ali ako imate cilj u životu, nema greške. Hvala ti najljepše što si bio naš gost u emisiji Glas Bego i veselimo se sljedećim nastupima i koncertima. Hvala vama da ste došli. Misery, all their faith in life.
Dragi gledatelji, nadam se da ste uživali u ovom egzotičnom izdanju emisije Glas Bego. Do sljedeće glazbene avanture, srdačno vas pozdravljam! Predstavljamo vam Superbrands Shopping Club, jedinstvenu kombinaciju pogodnosti i privilegija. Svakog, baš svakog člana vodimo na jednu od 4 atraktivne destinacije. Doživite Barcelonu, doživite Siciliju, doživite Pariz, doživite London. A u naredne 3 godine uživajte u tisućama posebnih ponuda probranih brendova i VIP tretmanima u najboljim restoranima i hotelima. Posjetite superkartica.com i postanite član Superbrands Shopping Kluba. Superbrands Shopping Club. Sve na jednom mjestu.